walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting through. I ljudi moji, dobrodošli u današnji video. Danas govorimo o najboljim igricama na PlayStation 4 koje se igraju u dvoje, znači split screen. Jedna velika razlika, znači početci PlayStationa, ja ne mogu zamisliti PlayStation jedinicu bez da tu nije bilo igranja u dvoje. Igrice su konstantno bile namijenjene za dvoje, ali tad nije bilo multiplayera. Kako je došla PlayStation 3 i PlayStation 4 dalje, sve igrice igrate zapravo multiplayer, sve nešto na netu. E sad, mene zanima koje su to najbolje igrice koje se igraju offline, znači koje se igraju na jednom TV-u gdje je split screen. Kad dođe neka ekipa, neki manji party da rokamo igrice i to je to. Počet ćemo našu listu sa jednom igricom. Knak je igrica koju prelazite zajedno sa partnerom i prelazite cijelu igricu. Tu igricu jako vole moji nečaci i nečakinje igrat. Dosta jednostavna, nema tu je tri potezna, znači dva udarca, skok i to je to. Imate jednu priču, pomožete doktoru, igrali smo je Veca i ja. Da skratim priču, odlična igrica, evo kao što možete vidjeti, dosta stvari u igrici je namijenjeno baš za djecu. I grafički, i nekom tematikom, i možda pristupom. Iako po meni igrica i za veliku djecu ko voli, ko mi i Veca igrate, probajte odigrati tu igricu. Overcooked igrica, dosta je odlična. Što vam mogu reći za ovu igricu je da je stvarno za sprdanje i zezanciju. Mislim, ne znam, ovu igricu možete igrat koliko god da imate godina. Igrica bi trebala biti full opuštena, nije nešto složeno tipa kao, ne znam, Uncharted ili da je Last of Us ili neka žešća priča da morate se koncentrirati sve. Ova igrica za opuštanje, kao što kažem, namijenjena i djeci, a mogu i odrasle. Znači, takve igrice su po meni igrice za partije gdje se i možete opustiti i igrati određenu igricu. Ako se ne varam, ta igrica je nedavno bila u PlayStation klubu besplatno. Igrica je dosta jednostavna za igrat, sačinjavaju neke osnovna neka grafika i sve kretnje likova, ali dosta po meni jedna fora igrica s kojoj se možete dosta dobro zabaviti. Kuhate u kuhinji, koliko sam skužio, cilj je napraviti neko jelo, sandvič i to je to, znači ništa specijalno nije. Ali kažem, jedna zanimljiva igrica i definitivno bih preporučio da probate odigrati u dvoje, a mi prelazimo na našu sljedeću igricu. Trials Fusion igrica gdje vozite krosera, vozite motor, čopera, kvada, šta god hoćete. Cilj je završiti mapu čim prije, naravno tu imate prepreke koje morate prelaziti da biste prešli level. Isto tako, vozi se samo u jednom pravcu i bitna stvar je samo određivati nagib krosera, tj. Motora, vozila kojeg vozite. Grafika igrice se čini ok, meni je sasvim solidno, znači isto tako nešto jednostavno, nešto opuštajuće. Neko ko nije gamer i ko nema tu vještinu držanja džojstika u ruci, mogu bi definitivno probati igrati ovu igricu, zato što, kažem opet, jedini cilj igrice je završiti level u što kraćem roku, da ne prevrnete motor. U osnovom, ako ga i prevrnete, možete pokušati ponovo. Igrica nije dosta teška, to je poprilično jednostavna i mislim da je svako može igrati. Ljudi moji, nastavljamo na iduću dalje igricu. Naša iduća igrica je više ni manje nego Rocket League. Rocket League je igrica koju ja već duže vrijeme igram, tako da vjerojatno ste upućeni dosta dobro u tu igricu ako ste imalo pratili kanal. Rocket League je igrica koja se isto može tako igrati split screen, mislim da se može screen podijeliti na 4 dijela, znači sva 4 ulaza mogu raditi. Možete igrati u četvero, ali definitivno nije igrica koju bih preporučio da igrate natjecateljski split screen, zato što je dosta sužava video obzor i ne možete jednostavno vidjeti sve u igri. U igrici je cilj nabiti veliku loptu u gol, vi ste jedan mali autić koji to radi, dosta je fora igrica ovako na prvu ruku. Moji nečaci su je isto voljeli igrati, ako je neko dobar u toj igrici nema smisla onda igrati, ali ovako dok god ste podjednaki, igrica je fora. Mislim da vam ni količina vozača neće pomoći. Tako da, evo ljudi moji, to bi bio Rocket League. Nadam se da vam se ta igrica sviđa. Ako vam se ta igrica sviđa, pogledajte neke videe na mojem kanalu vezano uz tu igricu. Iduća igrica na našem popisu je UFC 3. UFC 3 igrica je isto tako igrica na dvoje na PlayStation 4. Dosta dobro je prikazana tušnjava u toj igrici, to jest realistično. Znači u igrici ima i tih hrvačkih dijelova koji se rade na parteru, ali dosta je igrica po meni fora, znači ja ju nisam prije igrao, friend mi ju pokazao i od onda sam probao malo igrati igricu, dosta mi se sviđa. Mi smo više igrali neke druge igrice, tušnjave koje ćete vidjeti kasnije u videu. Kao što vidimo, tu ima dosta hvatanja u igrici, rušenja na pod, udaranja, hrvanja, klinčeva, to je dosta realno prikazano. Možete birati borce koji su danas poznati i imate i starije borce, čak mislim da im naš Mirko Crokop u igrici definitivno, ili ga morate uključati pa možete igrati sa njim. Ali evo, ako ste za malo fajta razbaciti za petak na večer, evo definitivno igrica za vas, probajte napraviti okršaj u igrici i ko je jači, taj pobjeđuje. Dalje na našoj listi igara nalazi se Mortal Kombat XL i Tekken 7. Mortal Kombat i Tekken 7 su definitivno igrice gdje se mlatite, gdje se tučete. Jedne od prvih igrica na PlayStationu, ali malo nerealističan prikaz tučnjava. S druge strane, razlika po meni je Tekken uvijek bio ono top igrica i to smo svi igrali na PlayStationu, od Tekken 3, Tekken 4, definitivno pa nadalje. Ali jedna velika razlika Mortal Kombata je taj fatality, brutality, time se proslavio Mortal Kombat. Moja ekipa plete Mortal Kombat XL definitivno kad god smo neki ono, hoćemo razbaciti PlayStationa, ajmo šta ćemo, odvozimo neku trku, možda bacimo FIFA i Mortal Kombat, znači to su neke ključne igrice koje mi igramo. A mi prelazimo na našu iduću igricu na listi, a to je Gran Turismo Sport. Ljudi moji, kad govorimo o Gran Turismo Sport, to je i po meni, ako ne najbolja igrica gdje se možete trkati. Evo, kao što vidimo prikaz imamo na dvoje, znači kako izgleda kad se trkate na dvoje, split screen je malo se ekran smanji, ali po meni dosta dobro. Neka trka gdje možete voziti od dvoje, meni se dosta sviđa Gran Turismo ko mali, pogotovo na PlayStation jedinici, tad smo playali Gran Turismo sve u 16. Na četvorci je puno bolje, mislim ovaj verzija igrice postoji za VR, ali kažem, jedna igrica koju možete igrati split screen meni je odlična, zato se nalazi na ovom mjestu na našoj listi igara za PlayStation 4 koje možete igrati na dvoje. Grafika je dosta dobra, dosta je to realno prikazano, ne možete uletiti u zavoj sa 500 na sat i ono kao Need for Speed, jer to nije neka arkadna igrica, Need for Speed je više arkadna igrica nego što je to simulacija trke, ali evo. Prelazimo na iduću igricu na našoj listi, Crash Nitro Cars. Crash Nitro Cars je definitivno igrica koja je visoko rangirana na našoj listi. Zašto? Zato što je to igrica full jednostavna. Tu nema puno varijacija u igrici, znači karting vam ide određenom brzinom, bitno je skrenuti i ići najkraćom linijom na mapi, s tim da imate ove dodatke koje možete iskoristiti, gdje se možete uništavati aute, imate neke eksplozive, TNT koje ostavljate. S jedne strane, to jest s druge strane imate jeftinije verzije ove igrice kao što je Beach Buggy ili nešto, to smo isto igrali. Puno jednostavnija igrica, manje košta, a slična stvar je. Dosta jednostavno dječji neki pristup igranju, ne morate puno razmišljati, svako može uzeti joystick i voziti karting, gdje ti je X gas i kocka ti je ikverci, to je to. Ser 1 izbaciš nešto, ne znam kakve su ni komande bile. Ser 2 mislim da su bila neka driftanja, ali evo, poprilično jednostavna, likovi su jednostavni, pristupačni i mislim definitivno jedna od top igara koje možete igrati na split screenu. Iduća igrica na našoj listi je definitivno NBA. Ako ste za malo košarke, NBA je prava igrica za vas, znači to su sportske igrice koje uvijek možete igrati. Ja znam ljude koji igraju PlayStation, koji su kupili PlayStation isključivo radi sportskih igrica i samo to igraju i ništa drugo. NBA je dosta napredovao, mislim, meni najdraži NBA koji je bio, na kojem sam najviše vremena proveo je bio NBA 2000. Definitivno možete igrati solo, online mečevi i sve, ali kažem za neki split screen definitivno super igrica. Ekran vam se ne razdvaja, isto kao i na nogometnim igricama, što je ujedno fora. Na ovo drugo mjesto možemo isvrstati i sve sportske igrice koje se igraju na dvoje, kao što su rugby, bejsbol, rukomec, to je sad malo postalo popularnije, na četvorci prije nismo ni znali da toliko ima raspon igara i definitivno ne zaboravim NHL, znači hokej isto tako možete igrati. Prelazimo na našu posljednju igricu i to je FIFA, da ne zaboravimo i PES, htio sam dodati u opisu dolje, ali evo FIFA nekako svi više u zadnje vrijeme preferiraju. FIFA ili PES, definitivno igrica koja se uvijek i uvijek igrala na dva džojstika. Razbacite FIFA, cijelo igralište, vidite, i to je, ljudi, moj show. Znači, ja se sjećam najviše igricu koju smo igrali, bio je PES 2004. 2006. i FIFA, ne znam koja je to godina već bila, FIFA 2016, ako se ne varam. Čak imam, ako mi vjerujete, imam i FIFA 2000 za PlayStation, čak i FIFA 98. Cijelu večer se znala plesti igrica, jedno smo do jutra igrali, znači cuge, čipsa i pleti do ujutro. Isto tako Call of Duty smo na kompu pleli, ali to je bilo više, svako je moj donosio svoj laptop, svoje računalo, vuko, pa smo spajali, sve spajali se na router da bi igrali jedni protiv drugih, ali to je puno složenije. Znači, ovdje govorimo za PlayStation igrice koje samo trebate dva džojstika i to je to. Znači, FIFA ili PES, bilo koji, iz bilo koje godine, mislim da su na prvom mjestu ove liste, i s time bi završili današnji video. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste nešto novo naučili, znam da svi znate za FIFA i PES, da su to igrice NBA, igrice koje svi vi igrate, ali evo, morao sam ih svrstati na ovu listu baš zato što ih svi znate. Nadam se, kažem, da ste naučili neku novu igricu koju možda niste znali i da ćete probati nešto, da vam se video svidio, i nadam se da ste evo uživali, da vam nisam uzeo puno vremena. Ljudi moji, hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom novom klipu i bok!